Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba u spomen na genocid nad Bošnjacima Srebrenice i Podrinja organizira prigodan program o kojem će nam nešto više reći predsjednik vijeća Armin Hodžić. Gospodine Hodžiću, dobar vam dan i hvala vam što govorite za radio televiziju Tuzlanskog kantona. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo, gospodine Hodžiću, vijeće svake godine organizira prigodan program u spomen na genocid nad Bošnjacima Srebrenice. Šta ste to organizirali, odnosno realizirali ovog jula? Dakle, 5. jula imali smo otvaranje izložbe Mrtvare, izložba Memorialnog centra u Potočarima i fotografa Armina Durguta, koja tematizira obuću koja je prikupljena od žrtava genocida u Srebrenici. I ona je otvorena u Zagrebačkoj džamiji, netom prije Kurban Bajrama 5.7. Sutra dan, 6.7. naši ultramaratonci, četiri naša stalna ultramaratonca su krenula iz Vukovara put Srebrenice, put Potočara, gdje su jučer uspješno utrčali u Potočare i okončali svoju trku dugu 227 km koja traje u 5 etapa. I završno večeras imamo na zagrebačkim fontanama projekciju cvijeta Srebrenice, cvijeta sjećanja u 21 sat. Isto već sada jedna naša tradicionalna aktivnost s kojom podsjećamo sve građane grada Zagreba, bez obzira na njihovu nacionalnost ili ispovijest. Podsjećamo i na genocid u Srebrenici, podsjećamo i na žrtve genocida u Srebrenici i nastojimo da što više ljudi bude upoznato sa time što se tog jula dogodilo u Srebrenici i da na neki način društvo doživi katarzu kako se ništa slično ne bi više nikome ponovilo. Evo i ove godine u Hrvatskom saboru obilježen je Dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Koliko je to važno za Bošnjake koji žive u Hrvatskoj, ali i za Bosnu i Hercegovini kao susjednu zemlju? Pa smatram u kontekstu priznavanja činjenice da se u Bosni i Hercegovini dogodio genocid, da je za svaku državu s kojom Bosna i Hercegovina ima bilateralne odnose, da je važno da parlamenti, posebno u ovim demokratskim državama, da parlamenti tih država usvoje da li rezolucije, da li u nekom drugom u skladu sa svojom pravnom tradicijom i historijom, da parlament kao najviše državno tijelo usvoji rezoluciju kojom priznaje da se u Srebrenici dogodio genocid. Vidimo da to sad imamo i u nizu balkanskih zemalja, da se to sada dešava. Republika Hrvatska je, hvala Bogu, to već više od 10 godina kako je prošlo od kako je Hrvatska usvojila takvu rezoluciju. Unazad nekoliko godina i u Hrvatskom saboru se obilježava sjećanje na žrtve genocida u Srebrenici. Želim istaknuti u hrvatskom društvu da ne postoje nekakve tendencije ili struje koje bi problematizirale ili na bilo koji drugi način umanjivale ili negirale, ne daj Bože, genocid u Srebrenici. Imali smo, nažalost, prošle godine nekakve nesretne i nespretne izjave predsjednika Republike Zorana Milanovića. Međutim, osim toga, ne možemo reći da u Hrvatskoj postoje nekakve veće crne tendencije u smjeru genocida u Srebrenici. Dapače, većina građana u Republici Hrvatskoj ima empatiju prema Srebrenici i općenito toj žrtvi koja se dogodila. Evo, ja sam jučer bio prisutan u Rijeci, Puli, gdje su se održali mimohodi za podsjećanje na 27. godišnju genocida u Srebrenici, gdje su se priključili i gradonačelnici tih gradova, Marko Filipović u Rijeci, Filip Zorčić u Puli i niz drugih dužnosnika i građana. I zbog toga nam je jako drago da kada bošnjačka nacionalna manjina u Hrvatskoj ima podršku nadležnih institucija u obilježavanju genocida u Srebrenici, to nam jako puno znači. Evo, mi danas kroz našu emisiju govorimo o obavezi da se kroz obrazovni sistem djeca uče onome što se dogodilo u Srebrenici. Da li vi na koji način uspijevate kroz obrazovni sistem to prenijeti djeci u Hrvatskoj? Pa već u školskom kurikulumu i udžbenicima postoji djeca već u 4., ako se ne varam, razredu srednje škole, a i nešto ranije u 8. razredu uče onome što se dogodilo u Srebrenici. Mi isto kroz projekte vijeće imamo jedan projekt koji se zove Konvoj
mladi Bošnjaka i njihovih prijatelja, u kojemu smo protekli godina prije izbijanja pandemije koronavirusa, imali suradnju sa srednjim školama, u kojem su srednje škole davale učenike koji su onda išli posjetiti memorialni centar u Potočarama. Mi bismo svake godine, dakle nekakvih 7-8 godina za redom, imali više od 400 učenika koji su iz grada Zagreba putovali u Srebrenicu i tamo proveli čitav dan uz dakle, vodstvo memorialnog centra u Potočarama, koji ih je upoznalo s onim što se dogodilo u Srebrenici. To je bio jedan jako, jako važan projekt za nas i još uvijek jeste, međutim zbog pandemije i zabrane nadležnog ministarstva da učenici putuju za granice Hrvatske, zadnje dvije godine nismo bili u mogućnosti da ta mlađa generacija ide s nama, već smo morali dakle, se prilagoditi novonastalim uvjetima, ali nadamo se da ćemo već ove godine, ili ako ne ove, onda na iduće, biti u mogućnosti ponovno uspostaviti takvu saradnju u kojem će dakle, učenici srednjih škola biti i studenti biti u mogućnosti da posjete Srebrenicu. Gospodine Hođiću, za kraj da vam se zahvalim na doprinosu koji dajete u obilježavanju genocida nad Bošnjacima Srebrenice tamo u Zagrebu i u Hrvatskoj. I evo, nadam se da ćete to nastaviti činiti i u budućnosti. To je i moja i naša dužnost i obaveza sve dok smo živi. Hvala vam puno još jednom na izdvojenom vremenu i onom što činite kada je u pitanju genocid u Srebrenici. Hvala vama.